Vlada je na 59. redovnoj sjednici dala saglasnost na program korištenja sredstava za realizaciju dopunskih prava i ostalih izdvajanja sa kriterijima za raspodjelu korisnicima boračko-invalidske zaštite u 2022. godini. Šta taj program podrazumijeva i na koji način će sredstva biti utrošena, pojasnit će nam gospodin Fedahija Ahmetović, ministar za boračka pitanja Tuzlanskog kantona. Dobro nam došli. Hvala. Bolje vas našao. Dobro večer vama i gledaocima televizije Tuzlanskog kantona. Vlada je budžetom Tuzlanskog kantona za 2022. godinu za raspodjelu korisnicima boračko-invalidske zaštite planirala ukupno 20 miliona konvertibilnih maraka. Radi se o značajnom povećanju u odnosu na protekli period, odnosno na protekle dvije godine, zar ne? Tako je. Evo, na posljednoj sjednici vlade Tuzlanskog kantona vlada je dala saglasnost na program raspodjele 20 miliona iz oblasti dopunskih prava boračko-invalidske zaštite. Radi se o značajnom povećanju prije svega u odnosu na 2021. godinu gdje je došlo negdje oko 2,5 miliona u ovoj godini u odnosu na 2021. godinu. Zatim 11,5 miliona u odnosu na izvršenje budžeta u 2020. godini. Dakle, možemo reći da je došlo do značajnog uvećanja samim tim što je došlo do značajnog povećanja prije svega na mnogim programskim aktivnostima i izdacima koje predviđa zakon o dopunskim pravima. Da. Najveći dio sredstava biće usmjeren za zdravstvenu zaštitu boraca i invalida, kao i nabavku lijekova i ortopedskih pomagala. Tako, jedan značajan iznos se odnosi na zdravstvenu zaštitu boraca i članova njihovih porodica. Prije svega radi se o iznosu od oko 2,7 miliona konvertibilnih maraka. Najveći izdaci su svakako na protezama, dakle za ratne vojne invalide, koje prelazi negdje oko milion. Zatim obavezna zdravstvena zaštita boraca i članova njihovih porodica, premija zdravstvenog osiguranja, pomoć u liječenju i tako dalje. Dakle, radi se o značajnom iznosu, dakle 2,7 miliona konvertibilnih maraka. I ova sredstva su svakako nisu dovoljna jer borci su sve stariji, sve bolesniji i dakle, potreba je da se ova oblast još dakle doradi, da se dodatna sredstva jer borci su sve stariji i nažalost sve bolesniji. Nažalost. Značajna sredstva u iznosu od 2 miliona konvertibilnih maraka izdvojena su i kako bi se zaposlile osobe iz reda boračke populacije. Pola miliona izdvojeno je za zapošljavanje djece šahida i poginulih boraca, a za njihovo stručno osposobljavanje bez zasnivanja radnog odnosa 600.000. Koliko su važni ovi projekti? Ovi projekti su izuzetno važni prije svega što zadržavamo prije svega mladu populaciju, vežemo ih za posao na ovim prostorima. Istina, ovi programi nisu trajno rješenje, međutim, imaju za cilj da zadrže ovdje prije svega mladu populaciju, da im doprinesu u stvaranju preduslova za polaganje stručnog ispita. I ove godine Ministarstvo za boračka pitanja je planiralo 2 miliona za zapošljavanje i samozapošljavanje boraca i članova njihovih porodica. Često su primjedbe ili prigovor, borci su bolesni, međutim, ovdje imaju dakle pravo i članovi njihovih porodica, dakle supruga, dijete, tako da prošle godine mi smo imali jedan značajan program gdje smo također izdvojili veliki dio sredstava i zaposlili smo kroz ovaj program više oko 130 pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine i članova njihovih porodica. Dakle, radi se o otvaranju 68 registrovanih firmi i ostatak je dakle kod privrednih subjekata gdje su poslodavci aplicirali na ova sredstva. Dakle, i ove godine došlo do značajnog povećanja u ovoj oblasti. Prije svega, dakle, ova dva projekta, zapošljavanje i samozapošljavanje. Zatim imamo jedan projekat koji se odnosi na djecu šehida i poginulih boraca gdje smo planirali 500.000 konvertibilnih maraka. U ovom projektu zapošljavanja se mogu također javiti poslodavci koji žele zaposliti djecu šehida i poginulih boraca, ali isto tako ova djeca mogu pokrenuti vlastiti biznis i dobiti određena sredstva.
Također smo planirali i 600.000 konvertibilnih maraka za djecu ili za djecu koja imaju potrebu da odrade pripravnički staž. Dakle, i na ovoj stavci će doći do značajnog povećanja jer će volonteri imati pravo na mjesečni iznos od 300 konvertibilnih maraka i plus negdje oko 100 maraka doprinosa po osnovu volontiranja, znači obaveznih doprinosa. Tako evo, smatramo da ćemo na ovaj način zadovoljiti ovaj dio boračke populacije i unaprijediti njihovo usavršavanje, kad kažem usavršavanje u sticanju radnog iskustva, a i druga stvar u zapošljavanju, odnosno da obezbijede svoju egzistencijalnu naknadu kroz svoj rad. Kao što smo vidjeli iz priloga koji je prethodio ovom razgovoru, program iz prethodne godine je završen potpisivanjem ugovora. Kakva su zapravo iskustva iz proteklih godina? Pa evo, istina, nikada nije bilo u ovome iznosu kao što smo ove godine planirali. Bili su to neki manji iznos, evo, po 100 ili 200.000 konvertibilnih maraka. I služba za zapošljavanje i zavod za zapošljavanje, dakle federalni i kantonalni, su također sufinansirali sa najmanje tim iznosom koje je ministarstvo izdvojilo. Evo, ako se osvrnemo na ovu godinu, 500.000 smo mi izdvojili kroz svoj budžet, također smo obavijestili federalni zavod za zapošljavanje da i oni sa najmanjim tim iznosom sufinansiraju ovaj program. Dakle, a kada udružimo ova sredstva, radi se o programu koji će iznositi 1.000.000 konvertibilnih maraka, a mi na Tuzlanskom kantonu imamo negdje oko 400 djece šehida i poginulih boraca. I dakle, kroz ovaj program moći će djeca se zaposliti ili otvoriti vlastiti obrt svih vrsta kvalifikacija, dakle, bez obzira o kojoj stručnoj se spremi radi. Dakle, visoka, srednja ili INK. Osim u svrhu zapošljavanja, dio sredstava je izdvojen i u svrhu stipendiranja učenika i studenata. Tako je, i u ovoj oblasti je došlo do unapređenja izdvajanja i ove godine, dakle, 1.970.000 je planirano za studente i učenike srednjih škola. Ovaj iznos se dijeli otprilike na jednake dijelove prema svom iznosu i također će doći do povećanja stipendija i u oblast i za studenta i srednjoškolce. Tako da će studenti imati 150 konvertibilnih maraka mjesečno, 9 jednakih rata, dok će srednjoškolci dobiti iznos po 100 maraka mjesečno, također u 9 mjesečnih rata. I evo, mi ćemo već u ponedjeljak pustiti javni poziv, raspisati za u te svrhe, tako da bi ovi učenici i studenti mogli do kraja školske ili akademske godine već bila na vrijeme isplaćena stipendija, dakle prije završetka školske ili akademske godine. Da to ne bude kao nekad isplaćuje se u drugoj školskoj ili akademskoj godini. Tako smo i radili i ove godine, dakle mi smo prije završetka, odnosno prije upisa akademske godine ili školske, već isplatili sve stipendije. Tako da evo i ove godine, obzirom da je budžet na vrijeme donesen, dakle, mi ćemo ovaj program na vrijeme realizovati jer je on po svom broju najveći, jer se radi o približno, evo ako se osvrnemo na prošlu godinu, bilo je 2200 prijava za ove stipendije i pravo na ovo su ostvarili oko 1700 učenika i studenata. Vrlo su također bitni i projekti isplate novčanih egzistencijalnih naknada za demobilisane borce. Koliko je novca planirano za te svrhe? Evo, mi ove godine smo planirali 10.000.000 konvertibilnih maraka što se tiče vlade Tuzlanskog kantona i resornog ministarstva. Mi trenutno imamo negdje oko 5.000 korisnika, dakle, koji ostvaruju to pravo. Dakle, radi se o populaciji koja se nalazi na birovu službe za zapošljavanje i mi isplaćujemo borcima koji su do 57 godina. Preko 57 godina oni svoje pravo ostvaruju na federalnom nivou i evo, ja imam podatak da se također radi oko 5.000 korisnika i na federalnom nivou za ove svrhe se povlači negdje oko 11.000.000 konvertibilnih maraka.
Dakle, obzirom da je budžet na vrijeme usvojen, obzirom da su obezbijeđene dovoljno sredstava, možemo zaključiti da će egzistencijalna naknada i ove godine biti u potpunosti isplaćena na vrijeme i svim korisnicima ove egzistencijalne naknade. I ove godine će borcima biti pružena pomoć za rješavanje stambenih potreba, zar ne? Tako, evo, i u odnosu na ovaj program i ove godine je došlo uvećanje negdje u odnosu na prethodnu godinu, dakle negdje za 200.000 konvertibilnih maraka, obzirom da je prošle godine bilo negdje oko 300. Dakle, radi se o iznosu gdje će se raspodijeliti oko 500.000 konvertibilnih maraka i ova se sredstva u skladu sa kriterijima će se dodijeliti onim borcima ili onim porodicama koja se nalaze baš u teškoj situaciji što se tiče stanovanja. Dakle, moram naglasiti, za dodjelu ovih sredstava treba ispuniti određene kriterije, dakle da nema, da korisnici ovog prava ne imaju dovoljno stambene površine, da imaju loše uslove stanovanja, da ne imaju primanja određena preko imovinskog cenzusa. Dakle, ima niz elemenata koji se moraju ispuniti i ovo je ciljani, dakle, program baš za one koji imaju veoma lošu stambenu situaciju. Ove godine obilježit će se 30 godina od osnivanja Armije Republike Bosne i Hercegovine i 30 godina od osnivanja drugog korpusa. Pretpostavljamo da će to biti obilježeno na prigodan način i da će u te svrhe biti izdvojen jedan dio novca. Naravno, Ministarstvo za boračka pitanja u skladu sa zakonom o značajnim datumima i ličnostima je nadležno da obilježi 5 značajnih datuma. Tu su prije svega pogibije 3 narodna heroja, Dan armije i Dan korpusa. Obzirom da je tradicija da mi pogibije narodnih heroja dodjeljujemo općinskim udruženjima, najčešće dobitnicima najvećih vratnih priznanja, da to oni obilježe, dakle, Ministarstvo za boračka pitanja to njima povjeri svojom odlukom i dodijeli im određena sredstva u te svrhe. Međutim, također, 2 značajna datuma i značajan jubilej, Dan armije i Dan korpusa, dakle 30 godina od osnivanja. I ove godine svakako planiramo malo to bogatije provesti tu manifestaciju. Na kraju, imajući u obziru da nam je pandemija ovdje, ova situacija ne ide baš na ruku, ali evo, mi smo ove godine izdvojili malo više sredstava za ove 2 manifestacije što tiče Dan armije i Dan korpusa, samim tim što se radi o jednom značajnom jubileju. Također smo planirali da otvorimo muzej u kasarni Dubrave, dakle muzej drugog korpusa, gdje je vlada kroz svoje programe, dakle, izdvojila negdje oko 100.000 konvertibilnih maraka i su financiranju sa 13 općina Tuzlanskog kantona i oružanim snagama. Nadamo se da ćemo na vrijeme provesti ovaj projekat, završiti ovaj projekat i otvoriti ga za Dan drugog korpusa u septembru. Još jedna novina koja je, evo, odnesena ove godine, zapravo po prvi put su planirana sredstva za pomoć pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine protiv kojih su podignute optužnice. Za te svrhe izdvojeno je nekih 125.000 konvertibilnih maraka koje će biti utrošene u pružanju pravne pomoći. Tako, evo, vidite iz medija i da je protiv određenih komadanata, prije svega Šemsudina Muminovića, Dževada Avdičevića Babka i drugih boraca, dakle, na cijelom kantonu, tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiže i uglavnom sud potvrđuje te optužnice. Borci Armije Republike Bosne i Hercegovine i resorno ministarstvo i vlada su ti koji poštuju institucije Bosne i Hercegovine i ni u kom slučaju nećemo biti rušilački faktor i mi smo ti koji u cijelosti poštujemo institucije Bosne i Hercegovine. Nama ne preostaje ništa da vjerujemo u tužilaštvo, vjerujemo u sud i vjerujemo i znamo da žrtva i zločinac ne može biti isti. Obzirom da direktni učesnici poznaju razmjere zločina, da to nisu ni po broju, ni po obimu, ni po bilo kom kriteriju, ni približne. Tako, evo, ove optužnice su svakako
udar na pripadnike armije Republike Bosne i Hercegovine. Međutim, mi smo na ovim prostorima bili legalna formacija, borili smo se za pravedan cilj, vodili smo odbrambeni rat, branili smo svoja ognjišta i vjerujem da je ovo samo jedan udar na pripadnike armije Republike Bosne i Hercegovine i po broju podignutih optužnica i broju optužnica koje su pale, odnosno presude koje su pale, vjerujemo da će i ove presude biti u korist pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine i da će ovi pripadnici dokazati svoju nevinost. Međutim, evo, mi svoje pripadnike armije Republike Bosne i Hercegovine koji su optuženi, naravno, nećemo ostaviti same. Mi smo svakako smo njihova moralna podrška. Na kraju krajeva oni se borili za državu Bosnu i Hercegovinu, nisu vodili privatni rat. Naravno, u ratu su moguće i žrtve. I evo, ovo je jedan pokušaj da se to, dakle, pokušaj da se to izjednači. I evo, mi smo kroz budžet izdvojili određena sredstva i mi ćemo ova sredstva dodijeliti za pravnu pomoć optuženim pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine kroz određene fondacije ili ustanove koje se bave pravnom pomoći. Pored toga, dakle, veliki broj optuženih naši također trebaju i drugu vrstu pomoći kao što je zdravstvenu, egzistencijalnu pomoć. I dakle, evo, mi kao ministarstvo i vlada smo stali u odbranu tih naših pripadnika i mi, pored finansijske pomoći, mi dakle pružamo i onu drugu moralnu pomoć i nećemo ostaviti te naše borce same. Po svemu sudeći, pred vama je jako mnogo posla i jako velika odgovornost. Pa evo, ima još dosta posla. Ono što mogu nagovijestiti, to je pokretanje izmjena zakona o dopunskim pravima boraca, članova i porodica na zakona, dakle, ovog našeg kantonalnog, gdje ćemo značajno naprijediti prava boračke populacije i doprinijeti, dakle, njihovom što boljem statusu. Ministre Ahmetović, hvala vam na odvojenom vremenu. Hvala na gostovanju u našoj emisiji. Hvala i vam.